Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Počinje Dnevnik. Ostanite s nama, evo što donosimo. Iza nas je blagdan Uskrsa kojeg su mnogi građani zbog sveopćih poskupljenja koja nas mjesecima sustižu proslavili skromno u okviru svojih malih plaća i još manjih mirovina. Kako preživjeti od prvoga do prvoga, pitali smo Vinkovčane. Jedan trošak, još malo više problema. S ciljem pomoći umirovljenicima, grad Vukovar provodi mjeru Grad koji brine, a na današnjoj medijskoj konferenciji najavljeno je da pravo na jednokratnu naknadu ove godine ostvaruje 2514 umirovljenika. Vukovarsko-srijemski župan Damir Dekanić o prometnoj nesreći u kojoj je sudjelovao u subotu navečer na području Cerne danas se oglasio priopćenjem. Desetak proizvođača jabuka u Vukovarsko-srijemskoj županiji ozbiljno se uhvatilo u koštac s projektom koji će doprinijeti proizvodnji i nastupu na tržištu. Odlučili su iskoristiti sredstva iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Najveća hladnjača za voće u Hrvatskoj bit će izgrađena u gradu Vinkovcima na zemljištu od 7 hektara. Iza nas je blagdan Uskrsa kojeg su mnogi građani zbog sveopćih poskupljenja koja nas mjesecima sustižu proslavili skromno u okviru svojih malih plaća i još manjih mirovina. Da, nakon blagdana još depresivniji, što zbog potrošenih novaca, što zbog zahladnjenja zbog kojega je sezona i onako već skupo grijanja produljena. Depresivnom stanju dodatno doprinose i nove cijene koje su jutros osvanule na benzinskim crpkama, a koje su ponovno otišle gore. Kako preživjeti od prvog do prvog? Evo što kažu Vinkovčani. Narodna izreka kaže: prostri se koliko si dugačak, ili u prijevodu potroši onoliko koliko imaš. Drukčije ni ne ide, kažu Vinkovčani. Nemali je broj onih koji su ovaj Uskrs proslavili skromno. Tek toliko da nešto imamo obilježeno u malim količinama i ništa posebno. Prvi dan nakon blagdana nije baš ulio optimizam. Istraživanja su već dokazala da nisu rijetki oni koji pate od depresije nakon blagdana. Još kada se tomu doda tmuran i hladan dan koji temperaturno više podsjeća na jesen, a to onda znači da sezona grijanja nije gotova, a to opet znači još troškova građanima, onda ni ne čudi da je ozračje sivo i pesimistično. Još jedan trošak. Još malo više problema. Da, i to i sam evo sad platio centralno grijanje, to poskupljenje, ne vodi ničemu. Dokle će tako to ići, to samo dragi Bog zna. Ste optimistični ili... Ne vidim tu optimistiku nikakvu. A optimistična nije danas bila ni slika na benzinskim postajama. Gorivo je ponovno otišlo gore. Previše sve. Ne znam kako će to proći. Biće bolje. Evo vidite šta se rješava. I ta Rusija i svega. I korona i Rusija i sve nas muči. Pa ništa nije čudno to. Zašto? Pa zato što je situacija taka u Ukrajini i to je to. Rat u Ukrajini uz sve teške posljedice koje ratovi donose donio je i poremećaje na tržištu hrane i sirovina. No još i prije rata stigla je inflacija kao odgovor na povećanu potražnju za robama i uslugama nakon otvaranja ekonomija koje su dvije godine bile pod ključem zbog pandemije. Cijene lete u nebo, a u Hrvatskoj i onako male plaće i mirovine dodatno su izgubile svoju vrijednost. Kako preživjeti? Nikako, strpljivo. Ne znam, to ja pitam i vas. Možemo očekivati samo da bude još skuplje. Ništa posebno. Iznenađuje me to što tako ide gore, a mirovine sve manje i manje. I... Kako preživite onda? Nikako. Nemam od prvog do prvog. Smanjenjem PDV-a vlada je pokušala umanjiti udar poskupljenja na građane, na papiru. No u praksi, građani kažu, ta pojeftinjenja u trgovinama ne postoje ili su neznatna. Iako su oni rekli da će PDV puno sniziti cijene, a od toga u samim trgovinama ne vidim ništa. Mislim, sramotno je što mirovine idu gore. Mi, na primjer, na našim malim mirovinama dobijemo 20 kuna do 30,
Mislim, a poskupljenja se vidi kolika su. Mislim, to je sramota za državu. 43 godine radnog staža ne može čovjek dobiti jednu solidnu mirovinu. A radnom stažu mnogi će i ove godine dodati i rad na sezoni na obali. Tijekom produljenog uskršnjeg vikenda u Hrvatskoj je ostvareno 493.000 noćenja, čak 350.000 više nego lani. Potražnja za radnicima na moru je velika i mnogi će Slavonci i ove godine more jedino tako i vidjeti. Uglavnom kao radnici, a manje kao turisti. A s ciljem pomoći umirovljenicima, grad Vukovar provodi mjeru Grad koji brine, o čemu je danas bilo govore i na medijskoj konferenciji koju je sazvao vukovarski gradonačelnik Ivan Penava. Kako je najavljeno, pravo na jednokratnu naknadu ove godine ostvaruje 2514 umirovljenika, a isplata će se vršiti u poslovnicama FINE u razdoblju od 20. travnja do 30. svibnja ove godine. Cijeli su svoj radni vijek građani Vukovara koji su sada u zasluženim mirovinama doprinosili svome gradu, ugrađujući u njega svoja znanja, vještine, trud i rad. Iz tog razloga grad Vukovar im nastoji provesti posebnu pažnju upravo kako bi zajednički poboljšali kvalitetu njihovog života. U ovim vremenima gdje je sve veći udio i mirovina i plaća odlazi na hranu i režijske troškove stanovanja, da zapravo evo, na ovaj jedan naš skroman doprinos pomognemo onima kojima je najteže, a to su umirovljenici. A umirovljenici će pravo na jednokratnu nagradu od 300 kuna ostvariti temeljem popisa Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje Središnja služba Zagreb, a isplata će se obavljati u poslovnicama FINE. Isplata naknade kreće od sutra 24. do 31.5. i moći će ju korisnici podignuti koji su na popisu u FINI. To su znači korisnici isključivo mirovine ostvarene od strane Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje. Svi ostali koji imaju prebivalište u Vukovaru i korisnici su znači mirovine od strane inozemnog nositelja, ovaj morat će doći u gradsku upravu i dokazati znači ostvarivanje prava na ovu naknadu. A pravo na naknadu imaju svi umirovljenici s prebivalištem na području grada Vukovara, čija ukupna tuzemna ili inozemna mirovina sa svim dodacima i dohotkom u prethodnom mjesecu nije prešla iznos od 2500 kuna. Sukladno našim mogućnostima za ovu godinu smo se odlučili i osigurali ova sredstva i odlučili se pomoći na ovakav način u ovoj mjeri. Nadam se naravno da ćemo kroz godine koje su pred nama nastaviti s ovom mjerom i da će naravno kroz tu mjeru novčana sredstva biti u značajnoj mjeri izdašnija nego što su u ovoj godini. Koliko god bila, naknada će zasigurno umirovljenicima dobro doći. Jer ako je vjerovati statistici, svaki drugi umirovljenik diljem Hrvatske živi ispod ili na rubu siromaštva. A to zasigurno nakon cjeloživotnog rada nitko nije želio, sanjao ili zamišljao. Nakon što su se u javnosti pojavile informacije da je vukovarsko-srijemski župan Damir Dekanić sudjelovao u prometnoj nesreći koja se zbila u subotu navečer na području Cerne, što je potom i potvrdila njegova glasnogovornica Sonja Marinković, župan Dekanić danas se o spomenutom događaju oglasio priopćenjem kojeg prenosimo u cijelosti. U spomenutoj nezgodi sudjelovao sam kao suvozač u službenom automobilu Vukovarsko-srijemske županije, a kojim je na moju zamolbu upravljao K.B. Ulaskom u selo Cerna došlo je do gubitka kontrole nad vozilom, te je isto udarilo automobil koji je bio parkiran uz cestu. Putem sustava iz automobila pozvana je policija koja je napravila uviđaj i zapisnik. Prilikom izvođenja uviđaja policijskih službenika vozač automobila i ja smo alkotestirani, pri čemu kod vozača K.B. nije utvrđena prisutnost alkohola, dok je kod mene prisutnost alkohola bila 1,44 promila. Prilikom nezgode nastala je samo materijalna šteta. Vozilo koje je sudjelovalo u nezgodi nalazi se u ovlaštenom servisu kako bi se izvršila procjena štete i popravak istoga. Spreman sam podmiriti sve oštećene strane u onoj mjeri u kojoj to ne učini osiguranje. Iskoristio bih ovu priliku za duboku ispriku svima koji su u ovoj nezgodi pretrpjeli bilo kakvu materijalnu štetu ili su na bilo koji drugi način bili uznemireni
na dan Uskrsa. Osjećam odgovornost za ovaj događaj, ali mi je žao što će 1xS zasjeniti ogroman trud i rad koji sa svojim timom ulažem u proteklih godinu dana u radu županije. U tolikom broju aktivnosti prijeđenih kilometara nažalost se dogode i ovakve stvari. U nastavku dnevnika evo i aktualnih epidemioloških podataka. U Hrvatskoj je u posljednjih 24 sata zabilježeno 116 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a umrlo je 10 osoba i izvijestio je Nacionalni stožer civilne zaštite. Broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas je ukupno 3463, a među njima je 505 osoba koje se liječe u bolnicama. A Vukovarsko-srijemska županija i danas je bez novih slučajeva zaraze i bez novih smrtnih slučajeva uzrokovanih koronom. Desetak proizvođača kraljice voća u Vukovarsko-srijemskoj županiji ozbiljno se uhvatilo u koštac s proizvodnjom jabuka i projektom koji će doprinijeti proizvodnji i nastupu na tržištu. Iako već godinama upozoravaju na nedostatak skladišnih kapaciteta hladnjače za jabuke koje su bili primorani transportirati i skladištiti u Zagrebu i okolici i zato jasno platiti gotovo kunu po kilogramu jabuka, mladi voćari koji zajedno imaju 200 hektara pod voćnjacima u najistočnijoj županiji odlučili su iskoristiti sredstva iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Najveća hladnjača za voće u Hrvatskoj bit će izgrađena u gradu Vinkovcima na zemljištu od 7 hektara. Zemljišnu česticu bi novoosnovana tvrtka trebala dobiti od Ministarstva državne imovine, za što je već pokrenut postupak. Hladnjača kapaciteta 10.000 tona stajat će 180 milijuna kuna. Priča je ovo o povratku na stare, slavne staze Borinačkog i cjelokupnog kraja istočne Slavonije. Žitelji na području nekadašnjeg giganta u proizvodnji jabuka, jarmine i vinkovaca, potom vođinaca Lovasa i Vukovara, zajednički i odlučno ulaze u projekt nacionalnih razmjera. Ideja je da budemo veliki, jaki, otporni na udarce. Imali smo je strahovito puno u prošlosti i jedino velika količina danas na evropskom tržištu može uspjeti u proizvodnji jabuka. A udarce svake vrste voćari najistočnije županije, njih gotovo 10, nastoje prevladati izgradnjom hladnjače za koju se svi voćari ovoga kraja grčevito bore dugo godina. Planiramo nas 10 proizvođača, mislim, kad kažem planiramo, to ćemo sigurno napraviti. U našoj županiji se radi hladnjača koja će biti najveća u Republici Hrvatskoj. Površine 1,1 hektar ili 10.000 tona skladišnog kapaciteta. U toj priči je 10 proizvođača jabuke. Svi smo sa područja Vukovarsko-srijemske županije, svi smo mladi ljudi, mladi poljoprivrednici i svi smo u krugu 10 do 15 km i imamo najveći bazen proizvodnje u Hrvatskoj trenutačno. Tako da će ovo biti vjerojatno centar proizvodnje jabuka u budućnosti. Ovo je čestica na kojoj će biti izgrađena hladnjača za voće, smještena na istočnom ulazu u grad Vinkovce, grada koji je ovaj projekt, kaže Miroslav, inače vodeći čovjek novoosnovane organizacije proizvođača jabuka u Vukovarsko-srijemskoj županiji, itekako zaslužio dobiti. Lokacija u Vinkovcima, Vinkovci su to zaslužili. Godinama u našoj županiji je proizvodnja bila velika, a krajnji proizvod je odlazio negdje dalje. Vrijeme da počnemo raditi za sebe. Prvi korak inicijatora ovog velikog projekta bio je osnivanje tvrtke, a u mjesecu kolovozu ove godine kreću sa osnivanjem proizvođačke organizacije na razini Vukovarsko-srijemske županije. Velik je to projekat, to je projekat težak skoro 180 milijuna kuna koji ćemo dovući našoj županiji, ali bez županije ne bi u tome uspjeli. Mi ćemo financirati, proizvođači će dati svoje novce, a županija nam je tu velika podrška. Što se tiče papirologije, što se tiče lokacije i nekih dozvola što trebamo ishoditi. Od tih 180 milijuna kuna, 15 milijuna eura će biti fond, koliko možemo dobiti povrata.
tu je nešto PDV-a, a ostalo moramo se mi zadužiti i izgraditi tu hladnjaču. Osobno ja ću sve što imam založiti da se ta hladnjača napravi. Znači sva imovina će ići na kredit da se napravi ta hladnjača, jer to nam je jedino budućnost. Volja za izgradnjom hladnjače je još i veća kada se uzme u obzir gdje krajnji proizvod završi i koliko to na koncu stoji proizvođača. Miroslav kaže da je u njegovom slučaju trošak transporta i skladištenja jabuka u hladnjačama u Zagrebu i okolici stajao kunu po kilogramu voća. Izgradnjom hladnjače na području na kojemu proizvode, za njih, kaže, znači sve i financijski i operativno. Hladnjača što ćemo izgraditi neće biti samo za nas 10 proizvođača, bit će otvorena za sve proizvođače, prvenstveno proizvođače Vukovarsko-srijemske županije i ostale. Mi se nećemo zatvarati, nego to je ogromna hladnjača i to treba napuniti sa prvoklasnom robom. U hladnjaču ulazi samo prvoklasna roba, jer hladnjača nije bolna, nego samo skladište koje čuva prvoklasnu robu. Zemljišnu česticu za izgradnju hladnjače novoosnovana tvrtka trebala bi dobiti od Ministarstva državne imovine, za što je već pokrenut postupak. Hladnjača kapaciteta 10.000 tona, podsjetimo, stajaće 180 milijuna kuna. Sredstva će biti osigurana putem Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Kako i ime Nacionalnog plana kaže, izgradnja hladnjače značila bi svojevrsni oporavak ovoga sektora poljoprivrede i ovoga kraja u konačnici, što zaslužuju i voćari i žitelji Vukovarsko-srijemske županije. Dnevnik ćemo privesti kraju temama iz kulture. Nakon Jakobovog sna, za kojeg je 2015. godine dobila nagradu Albatrosa, godinu kasnije na danima Josipa Ivana Kozarca nagrađena je i poveljom uspješnosti, iz pera Ljubice Biljan izašao je novi roman. Čitateljska publika čekala ga je 5 godina. Riječ je o romanu Uno Meron, koji je nedavno predstavljen i vinkovačkoj publici, a tim povodom razgovarali smo s autoricom o njezinom novom dijelu koje u sebi krije jasnu poruku da je iznimno važno osvijestiti žene i društvo o problematici zlostavljanja. Roman Ljubice Biljan, Uno Meron, priča jednog dana, angažirana je književnost, a posvećen je ženama koje doživljavaju zlostavljanje na bilo koji način i nosi jasnu poruku. Treba osvijestiti društvo i dati potporu zlostavljanim ženama, jer one teško mogu uspjeti same bez pomoći društva koje će ju osnažiti. Jedna psihološka borba, žene same sa sobom, znači tema dosta teška, zlostavljanje, tako da evo, mislim da sam na nekakav način uspjela dočarati tu borbu žene same sa sobom. Glavna junakinja romana, znakovita imena Eva, u jednom će danu doživjeti gotovo sve vrste zlostavljanja koje žena može doživjeti, ali na tom putu u jednom danu ona osvještava sva svoja razočarenja, spoznaje i prihvaća život koji se njome grubo poigrava, dok napokon ne dočeka slobodu. Mislim da to što je u jednom danu zapravo čitatelj sam ne primijeti. I u početku kada sam je napisala i dala čitati kako imaju ono beta čitači, alfa čitači, primijetila sam da niko zapravo nije primijetio da je jedan dan. Tako da mi je to bilo žao. A sama knjiga se zove Uno Meron i prijevod priča jednog dana. Tako da sam ja odlučila u knjizi da lik sam kaže da to traje jedan dan. Pisati o nesreći kao životnom predznaku, pisati o zlu nije lako, ali je potrebno, kao što je potrebno i čitati da bismo zlo uspjeli pobijediti, kako ne bismo i sami bili žrtve, ističe autorica. Tako da sam uočila to jednu činjenicu di visoko obrazovane žene zapravo puno dulje trpe zlostavljača. To mi se činilo dosta zanimljivo i ne samo zanimljivo, nego na nekakav način o toj temi se zapravo uopće ne priča. Odnosno, ako se priča o zlostavljanju ili bilo čemu sličnom, obično je to na nekakve dane obilježavanja. Ovakvi literarni izleti u domenu fantastike i često sudaranje umnog i zaumnog daju svojevrsnu draž već prepoznatljivim autoričnim stilemskim i stilskim postupcima.
S obzirom da ja dosta volim Markeza, a on uvijek jel, na taj način piše, i nekako je u tim njegovim intervjuima ispalo da i on kao dijete je volio čitati bajke i da je uvijek doživljavao to zašto ne bi u stvarnosti se moglo vjerovati u nešto što možda inače nije stvarno, jel, kako bi neki rekli. Tako da i ja volim evo, miješati malo tu fikciju, ali to je i na nekakav način bijeg tih mojih likova. Knjiga je za sada doživjela nekoliko promocija. Roman je izašao u 7. mjesecu, ali kako je ono nezahvalno vrijeme, ljeto, tako da je prva zapravo promocija bila u 9. mjesecu u Vinkovcima. Prvo, nakon toga Vukovar, ponovno Vinkovci, Županja, tako da evo, za sad dobro ide. Ljubitelji njezine pisane riječi čekali su 5 godina na novo djelo, na njen drugi roman naziva Unomeron. Za svoj prvi roman Jakobov san 2015. godine dobila je nagradu Albatros, a godinu dana kasnije na danima Josipa i Ivana Kozarca nagrađena je Poveljom uspješnosti. I na kraju dnevnika podsjećamo na vijesti koje su obilježile dan. Iza nas je blagdan Uskrsa kojeg su mnogi građani zbog sveopćih poskupljenja koja nas mjesecima sustižu proslavili skromno u okviru svojih malih plaća i još manjih mirovina. Kako preživjeti od prvoga do prvoga, pitali smo Vinkovčane. Jedan trošak, još malo više problema. S ciljem pomoći umirovljenicima, grad Vukovar provodi mjeru Grad koji brine, a na današnjoj medijskoj konferenciji najavljeno je da pravo na jednokratnu naknadu ove godine ostvaruje 2514 umirovljenika. Vukovarsko-srijemski župan Damir Dekanić o prometnoj nesreći u kojoj je sudjelovao u subotu navečer na području Cerne danas se oglasio priopćenjem. 10 proizvođača jabuka u Vukovarsko-srijemskoj županiji ozbiljno se uhvatilo u koštac s projektom koji će doprinijeti proizvodnji i nastupu na tržištu. Odlučili su iskoristiti sredstva iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Najveća hladnjača za voće u Hrvatskoj bit će izgrađena u gradu Vinkovcima na zemljištu od 7 hektara. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.